Poznati riječki glazbenik Damir Urban potpisao je dugoročni diskografski ugovor za Aquarius Records. Nakon dugogodišnje suradnje s Croatia Recordsom, Urban se, kako kaže, zaželio promjene. Od svih je diskografskih kuća zajednički jezik našao upravo s Aquarius Recordsom. U svim razgovorima koji su mi jako pre za moj ukus poslovno izgledali, sam naišao na Borisa i počeo razgovarati s njim. On je počeo pričati o nekakvim stranim kućama, producentima, internetu, ovo ono, ja o svojim nekim idejama i vidio sam da tog čovjeka zanima puno prije da sam ja zadovoljan sa time, ono, znači jesmo vam uspjeli to što ste htjeli napraviti, a onda naravno ako je postoji prilike zaradit ćemo i mi i on od toga. Znači nije novac prvenstveno je da smo svi zadovoljni. Prvo izdanje koje će objaviti pod okriljem nove diskografske kuće privodi kraju zajedno sa svjetski poznatim violončelistom Stjepanom Hauserom. Riječ je o albumu Urban i Hauser koji će se na tržištu naći do kraja idućeg mjeseca. Mi smo se upoznali na VIP koncertu koji je bio 2009. I ono što se desilo na tom koncertu je fascinantno, budući da nismo znali ono šta će to ispati. Stavili su nas na scenu, mi smo počeli svirati, ono, rekli bend upadne tu i ono sve ispalo super, ono, spontano. I odmah nakon tog koncerta smo zapravo odlučili da ono moramo snimiti album zajedno, jer kemija je bila toliko snažna i eto, sad smo ga snimili. Na albumu će se naći neke od najpoznatijih Urbanovih pjesama iz dosadašnje diskografije, obrađene u klasičnoj intimnoj maniri. Pa ovaj album je stvarno jedan poseban album, budući da zadovoljava naše najviše umjetničke ono, kriterije i vizije i sve. I ono, jako sam zapravo ponosan na taj album. To je zapravo album kakav nikad nije bio snimljen, ono, stvarno nešto novo. Sad, baš me zanima kako će ljudi na to reagirati. Ono. Ako se proda, ono, onda su i oni skužili da je poseban. Ako ne, isto, baš me briga zato, jer meni će za uvijek biti ono, remek dijelo, ono, ko neka ono, biblija, ono, nešto posebno. No šta će od tog albuma biti, hoće li on biti komercijalno, hoće li se to slušat, prodati ili će to biti neki intiman album za mali broj ljudi, to ti ne znam. U Aquarius Recordsu vjeruju kako će novo izdanje osim dosadašnjih brojnih obožavatelja Urbanovog rada osvojiti i mnoge nove.